Tomislav, građani su i danas imali priliku doći na dan otvorenih vrata u općinu i iznijeti svoje probleme i zahtjeve općinskom načelniku i njegovim suradnicima. Povodom dana otvorenih vrata, mi maturanti gimnazije Marka Marulića došli smo pitati načelnika da nam bude sponzor povodom naše maturalne zabave. I moram reći da je bio dosta pristupačan i htio bi mu se zahvaliti za to što nam je omogućio ova sredstva za izvedbu te maturalne zabave. A i dosta je nezgodno sada kako je naša generacija, nas je malo skroz, pa na kraju će nas individualno onaj plaćanje toga izaći više. Pa eto, hvala. Načelnik sa svojim pomoćnicima prima građane, na taj način imamo izravnu i bolju komunikaciju s našim stanovnicima, oni nama iznose svoje probleme, puno stvari tu riješimo i puno novih informacija dobijemo, što je dobro za funkcioniranje općine i njenih institucija. Pitali smo načelnika s kakvim problemima ljudi najčešće dolaze. Teme su šarolike, raznolike, najviše tu komunalnih stvari, komunalne infrastrukture, oni životni problemi ljudi što svakodnevno susreću se. I dođe li se do rješenja nakon dana otvorenih vrata? Dobrim dijelom dođemo do rješenja, što sam već spomenuo, i dođemo do informacija koje mi ne bi znali, a na ovaj način građani prenesu izravno. Osim na dan otvorenih vrata, koji se održava jednom mjesečno, iz općine poručuju da su njihove službe otvorene za građane svakim radnim danom.